Pozdrav svima, moje ime je Zvezda Dark i danas njem video imam dizalicu topline. Znači, ako vas zanima kako ju postaviti i instalirati sami, a recimo da imate grijanje na primjer pečena drva, pafer, pokazat ću vam kako instalirati, a u kući imate na primjer radijatore, i zanima vas da li bude to radilo ili ne. Znači, ako želite instalirati dizalicu topline sami, ja ću vam davati instrukcije kako to napraviti i lijepo samo doći tu i upalite. Znači, Zvezda Dark, YouTube channel, subscribe se i čekajte moj video kako instalirati dizalicu topline. Pozdrav!